Dučić. Plazmo cara Radovana. Mi smo istinski dobri kad smo istinski sretni. Nesreća kvari srca i ruši karaktere. Rijetko je bilo ljudi koji su odoljeli otrovima nesreće i produžili da vole druge ljude. Naročito onaj kome su drugi učinili nesreću, omrzne i nedužne. Mogu da ne postanu čovjekomrscima samo oni nesretnici koji svoje bijede ne smatraju krivicom drugih ljudi, nego samo voljom Božjom, što opet znači krivicom svojom sopstvenom. Sirotinja je najveća nesreća zato što otruje čovjeka takvim mržnjama, a jedna velika napast čovjekova to je što u nesreći dobije rđavo mišljenje o ljudima i pogubi prijatelje. Neosporno, niko se ne može povjerovati da je on sam uzrok svojoj bijedi i da su svi drugi zaslužili dobra koja imaju. Ima trenutaka kada se čovjek više plaši života nego smrti. To je najgroznije osjećanje koje se može imati. To je vrhunac očajanja sa kojeg se pada ili u smrt ili u zločin. Ali ovo znači i da treba više hrabrosti za život nego što je treba za smrt. Znam da su religiozne krize za pobožnog čovjeka porazni momenti kada čovjek pada u prašinu i rida. Ali je još strašnija kriza jednog karaktera u kojoj čovjek osjeti nepouzdan i samog sebe. Ali još je strašnija kriza jednog karaktera u kojoj se čovjek osjeti nepouzdan u samog sebe. Ne vjerovati više u Boga u kojeg se dotle vjerovalo svim srcem, to je odista užas, ali ne vjerovati više u sebe, to je još bolnije jer to isključuje i Boga i čovjeka u našoj sudbini. Hvala da zamijenim naočale, ove su mi mnogo sljepačke. A i da me vidite jednom bez naočala. Evo sam se i obrio, ali ovdje me nešto rame boli, ne znam šta će biti od toga i ruka ovdje. Možda reuma iz vojske, što kaže Đoka Balašević. Idemo s ovim naočalama. Ovdje imam dioptriju, ovo su naočalo $500. Kaže Jovan Dučić dalje. Ima vrlo malo svijeta srećnog u ljubavi. Ljubav napravi više nesrećnih nego srećnih i više bijede nego radosti. Ljubav je najveće nespokojstvo i nasilje nad sobom i nad drugima. Govoriti o ljubavi to je već pomalo voljeti. Nikad žena ne govori o ljubavi s nekim koji joj se ne sviđa kao čovjek i kojeg nikad ne bi mogla voljeti ili poželjeti. Pazite se ljudi kad vam žene pričaju o ljubavi. Svaka filozofija je tužna. Ako govorite duže o sreći, vi ćete se na posljedku osjećati pomalo nesrećnim. Užasi života postanu jednim dijelom vaše sudbine samo ako se u njih naročito udubljujemo. Nije tačno rečeno da je svaki čovjek kovač svoje sreće. Tačno je naprotiv da je čovjek uvijek sam kovač svoje nesreće.
Ako su sreće slučajno, nesreće nisu slučajne. Za svaku našu nesreću kriva je ili naša lakoumnost, ili gordeljivost, ili naša glupost, ili naš porok. Porok. Zato čovjek kroz cijel život čini sebi samo više zla nego dobra. Što uspijemo svojom pameću pokvarimo našom čudi, ali što uspijemo našom dobrotom upropastimo našim porocima. I najzad, što postignemo svojom mudrošću, izgubimo našim temperamentom. Čovjek zna samo za dubinu i gorčinu nesreće koju je sam doživio, kao i za težinu bolesti koju je sam prebolio, ali niko ne zna nesreće ni bolesti koje drugi podnose. Sa srpskog preveo Ilija Maleš. Ovo je dobro, a? Najljepši citati, nećemo više, pošto je ovdje minuta 6. Toni, brat, ko će te slušat, niko. Have a good day. Obrio sam se. Bye. Nisam više pesnik.